Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik. U Virovitičkoj trećoj poduzetničkoj zoni započela je gradnja centra za istraživanje i razvoj u mljekarstvu vrijednog više od 36 milijuna kuna, a financiranog u 100%-nom iznosu kroz razvojni sporazum projekta Slavonija, Baranja i Srijem. Na sjednici vlade usvojen je nacionalni pčelarski program za razdoblje od 2020. do 2022. godine s ciljem poboljšanja općih uvjeta proizvodnje i stavljanja na tržište pčelarskih proizvoda. Na Teninom salašu u Vinkovcima danas je održana glavna najavna medijska konferencija povodom 54. Vinkovačkih jeseni, koje započinju sutra folklornim večerima. U korak s važnim manifestacijama idu i Hrvatske željeznice. U suradnji s Vinkovačkom turističkom zajednicom u čekaonici Vinkovačkog kolodvora postavljeni su plakati s motivima Vinkovačkih jeseni uz priče o povijesti Vinkovaca. U Vukovaru je održana medijska konferencija na kojoj je predstavljen projekt IT Community stvaranje i potpora zajedničke, suradničke i prekogranične IT poduzetničke zajednice. Predsjednik vlade Andrej Plenković izjavio je da je predsjednik SDSS-a Milorad Pupovac na svoj način i u svom stilu rekao kako današnja Hrvatska nema veze s NDH, da Hrvatska nije faktor nestabilnosti i da vlada nije ta koja kreira klimu nesnošljivosti u društvu. Iz njegovog kuta dodao je ima onih koji to kreiraju. Netko je otišao u Ceranje donje i napisao ubi Srbina na onaj znak ili pak zalijepio na nekakav zid pamflet koji kaže da je razlog što se to piše taj da mi vidimo neku drugčiju politiku, da to nije izvorna politika HDZ-a. A upravo je obrnuto. Politika koju vodimo je politika Franje Tuđmana, politika uključivosti i pomirbe, kazao je premijer u polusatnom uvodnom govoru na sjednici vlade. Naglasio je da može respektirati one što drugčije misle, ali će se politički boriti protiv toga. Vrlo je jasno tko koju ulogu igra u ovoj šahovskoj partiji. Dobro otvorite oči, poručio je Plenković. U Virovitičkoj trećoj poduzetničkoj zoni započela je gradnja centra za istraživanje i razvoj u mljekarstvu. Projekt vrijedan nešto više od 36 milijuna kuna, financiran u 100%-nom iznosu kroz razvojni sporazum projekta Slavonija, Baranja i Srijem. Mljekarima s Virovitičko-podravskog kraja služit će kao potporna institucija u plasiranju mlijeka i mliječnih proizvoda te postizanju bolje i veće cijene na tržištu. U Hrvatskoj se proizvodnjom mlijeka trenutno bavi nešto manje od 6000 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Sektor je to koji je u zadnje vrijeme napustilo više tisuća poljoprivrednika, a jedan od onih koji smatra da će im gradnja Centra za istraživanje i razvoj mljekarstva vratiti nadu je Mario Rengel, proizvođač mlijeka iz Velike Črešnjevice. Očekujemo da ćemo na taj način lakše doći do tržišta, postići nekakvu veću cijenu za te naše proizvode, za to mlijeko. To je prvenstveno jer jedini najveći problem u mljekarstvu je ta cijena mlijeka koja je nedostatna, znači trenutna cijena koju imamo je nedostatna za proizvodnju. Pa se nada da će im Centar za istraživanje i razvoj u mljekarstvu kao potporna institucija stočarima u plasiranju mlijeka i mliječnih proizvoda pomoći i u postizanju veće cijene. Udruženi u proizvođačku organizaciju i zajedno s ovim centrom moći će zajednički nastupati na tržištu prodaje, pregovarati kvalitetnije otkupnoj cijeni mlijeka, isto tako i na tržištu nabave, u nabavi repromaterijala, ali kroz ovaj centar oni će i promovirati sektor mljekarstva u našoj regiji, u cijeloj Virovitičko-podravskoj županiji. Nama je želja ne samo razvijati grad Viroviticu, nego stvoriti takve uvjete da mladi ostaju upravo ovdje na selu. Znači ne demagogijom, pričama, koje kakvim poticajima, sad su glavne teme plaće, ne, nego stvaranjem uvjeta da ono što proizvedu mogu prodati i da neki način sami kreiraju i svoje tržište. Na 1500 četvornih metara nudit će se i usluge za istraživanje i razvoj novih proizvoda na bazi mlijeka u suradnji s Agronomskim fakultetom iz Zagreba. Usluga probne proizvodnje novih proizvoda od mlijeka prema zahtjevu poduzetnika iz mljekarskog sektora, kao i usluge laboratorijskih istraživanja.
Izgradnjom ovog objekta sigurno da ćemo pomoći našim stočarima, našim mljekarima, prije svega da imaju ovakav jedan centar, ovakvu jednu potpornu instituciju koja će im pomoći u razvijanju novih proizvoda, ali i u novoj metodi proizvodnje i mlijeka i dodatnih proizvoda, dodatne vrijednosti. Projekt je vrijedan nešto više od 36 milijuna kuna, a financiran je u 100%-nom iznosu iz Ministarstva poljoprivrede kroz program Slavonija, Baranja i Zapadni Srijem. I nije to jedini projekt koji to ministarstvo provodi na području Virovitičko-podravske županije. Samo na području Virovitice imamo recimo 10 projekata vrijedni 70 milijuna kuna iz najizdašnije i najatraktivnije mjere 4 programa ruralnog razvoja koje se odnosi na velike investicije u modernizaciju poljoprivrednog gospodarstva. Trenutno financiramo ili su već radovi završeni 11 dječjih vrtića na području Virovitičko-podravske županije, odnosno čak 30 projekata koji se odnose na različitu društvenu, vodno-gospodarsku i cestovnu infrastrukturu. Zbog niza problema s kojima se susreću proizvođači mlijeka i mliječnih proizvoda, pokazala se potreba za formiranjem potporne institucije koja bi razvijala nove metode proizvodnje i kvalitetnije proizvode koji bi mogli konkurirati u sektoru mljekarstva. Upravo ovaj centar to bi im trebao omogućiti. Na sjednici vlade usvojen je nacionalni pčelarski program za razdoblje od 2020. do 2022. godine s ciljem poboljšanja općih uvjeta, proizvodnje i stavljanja na tržište pčelarskih proizvoda. Programom koji je sufinanciran sredstvima Europske unije u 50%-tnom udjelu osigurano je 44,5 milijuna kuna, odnosno 14,8 milijuna kuna za svaku godinu trajanja programa, a provodit će se kroz 8 mjera. Nužno je očuvati kvalitetu pčelinjih proizvoda, poticati uzgoj lokalno adaptiranih pčelinjih zajednica te omogućiti daljnji razvoj i unapređivanje znanja i vještina pčelara s naglaskom na mlade, a s ciljem poboljšanja ekonomske uspješnosti, proizvodnje i trženja pčelinjih proizvoda, izjavila je ministrica poljoprivrede Marija Vučković na sjednici vlade. Na Teninom salašu u Vinkovcima danas je održana glavna najavna medijska konferencija povodom 54. Vinkovačkih jeseni. Okupljenim predstavnicima medija predstojeću manifestaciju najavili su članovi organizacijskog odbora na čelu s predsjednikom odbora vinkovačkim gradonačelnikom Ivanom Bosančićem. Kako se moglo čuti, sve je spremno za 54. izdanje Vinkovačkih jeseni, najstarije i najveće manifestacije hrvatske tradicijske kulture, koja za počinje sutra jednom od temeljnih priredbi, folklornim večerima, a bogat program nastavlja se kroz svih 10 dana trajanja jeseni. Uoči samog početka 54. Vinkovačkih jeseni na Teninom salašu u Vinkovcima održana je najavna medijska konferencija. Sve je spremno za početak najveće hrvatske tradicijske manifestacije, potvrdili su organizatori. Priredili smo stvarno jedan bogat program koji će, vjerujemo, zainteresirati svakoga tko nađe vremena da posjeti naš grad kroz onaj zabavni dio, ali naravno i onaj osnovni dio koji čini Vinkovačke jeseni onim što jesu, a to je onaj tradicijski, jer uvijek se volimo pohvaliti time. Za organizaciju zabavnog dijela priredbe koja će se održavati narednih 10 dana na trgu Vinkovačkih jeseni, zadužene su Vinkovačke novosti. Pripremili su sadržajno bogat program, niz koncerata poznatih estradnih imena, tamburaške svirke na Slavonskom sokaku, hip-hop na Orionu i brojne druge sadržaje. Spojili smo moderno i tradicijsku kulturu baš iz razloga što će i onaj tko želi doći, primjer, na hip-hop na Orionu ili na nekakav koncert, možda krajičkom oka primijetiti, zamijetiti nešto iz ovog tradicijskog dijela i tako jednostavno ponijeti jednu lijepu sliku zaokruženu iz Vinkovaca. Uz brojne koncerte zabavne glazbe svakoga dana na Slavonskom sokaku odzvanjaće i zvuci tamburice. Pripremljeni su i brojni plakati na kojima građani mogu vidjeti raspored izvođača i doći poslušati one koji ih zanimaju. Poziv je svima da dođu naravno i u Vinski grad koji je atrakcija već treću godinu. Imamo i novost, to je koncert, odnosno nakon nekoliko godina ponovno se vraća koncert nakon dječjeg mimohoda. Za tradicijski dio priredbe i ove godine zaslužna zajednica kulturno-umjetničkih djelatnosti Vukovarsko-srijemske županije.
Uz niz zabavnih sadržaja, Vinkovci tijekom jeseni poprimaju pravi turistički duh, no u srži svega je kultura baštinjena već 54 godine. Ono što mogu reći da je već sutra, znači krećemo sa folklornim večerima, imamo u subotu međužupanijsku dječju smotru, koja će biti po prvi puta, evo malo drugačije organizirana, znači samo su djeca, i imamo u nedjelju 62 kuda, znači bez ovih još popratnih što kaže mažuretkinja ovoga svega, znači društva koja će se pojaviti. Najsvečaniji dio je otvorenje 54. Vinkovačkih jeseni pod provjerenom scenarističkom palicom Ane Cvenić. Državna smotra izvorno hrvatskog folklora bit će održana u subotu i nedjelju, a dio smotre koji je ranije održavan na pozornici u središtu grada premješten je u šator Vinkovačkih jeseni. Volimo pozvati sve goste koji će nam doći predstaviti svoje krajeve gdje god Hrvati živjeli ovoga trenutka. Što će biti vidljivo u najprepoznatljivijoj priredbi jeseni svečanom mimohodu u kojem će ove godine sudjelovati 71 kulturno-umjetničko društvo. Ostaje, poručuju organizatori, pozvati sve u Vinkovce kako bi uživali u tradicijskoj kulturi, zabavnim sadržajima i gastronomiji po kojoj su Slavonija i Vinkovci nadaleko poznati. I dalje smo kod Vinkovačkih jeseni, koje igraju jednu od najznačajnijih uloga u turističkoj promociji Vinkovaca. U korak s važnim manifestacijama idu i Hrvatske željeznice, pa se zahvaljujući suradnji s Vinkovačkom turističkom zajednicom, kao jedan od projekata u okviru njihovih dana otvorenih vrata, u čekaonici Vinkovačkog kolodvora mogu vidjeti plakati s motivima Vinkovačkih jeseni, uz priče o povijesti najstarijeg grada u Europi. Već dobro poznati po svojim jesenima, Vinkovci imaju još mnogo toga za ponuditi, kako bi posjetiteljima ali i svojim građanima približili sliku o veličini turističke ponude grada. U čekaonici Vinkovačke željeznice postavljeno je 8 plakata s motivima Vinkovačkih jeseni, kao i 5 različitih priča o povijesti i kulturi najstarijeg grada u Europi. Ovdje isto možete vidjeti jednu zanimljivost koja povezuje Vinkovce, vlakove i dobru zabavu, a to je svakako Agatha Christie, Orient Express, James Bond. Evo, tako da vjerujemo da će se tu pronaći ljudi koji će se zainteresirati pa upoznati, ako ništa drugoga, barem možda zbog toga Vinkovce. Postavljanjem plakata turistička zajednica trudi se očuvati vrijednost i sjećanje na bogatu povijest ovoga grada. Tako da će svi naši gosti koji dođu u Vinkovce moći pogledati ove plakate, upoznati se sa poviješću Vinkovaca koji su ovdje na plakatima predstavljeni kroz slike kolonija Aurelije Cibale, kroz najstarije kontinuirano naselje u Europi, kroz najstariji indoeuropski kalendar Orion. Tako da vjerujem da će to dosta doprinijeti tome da se Vinkovci postanu jedna prepoznatljiva turistička destinacija. Vinkovačka željeznica ima postavljenu i izložbu Životopis Vinkovačkog prometnog čvorišta. Izložba je retrospektivni prikaz uspostave i djelovanja željezničkog sustava na Vinkovačkom i širem čvorišnom području koji traje neprekidno od 1878. godine. Otvorena je na inicijativu umirovljenog željezničara Pave Božičevića. Jako zanimljivo i poučno. Dolaze djeca iz mnogih škola gdje on njima održi kako je nekad bilo na željeznici i kako je danas. Na ovaj su način trajno osigurali očuvanje povijesnih tragova Vinkovačke željeznice. Izložba je prije nekoliko godina kao i novo postavljeni plakati otvorena u sklopu Vinkovačkih jeseni. Polako dolaze i nekakvi rezultati tih svih naših promotivnih aktivnosti koje provodimo, tako da nam sutra dolazi 570 gostiju iz Slovenije koji će cijeli vikend provesti u Vinkovcima i prezentirati svoju kulturnu baštinu, ali upoznavati Vinkovce. Vjerujem da ćemo u tom tonu nastaviti. Uz Vinkovačke jeseni u najavi su i Dani hrvatskog turizma, a koji će se po prvi puta u povijesti održati u Slavoniji 3. listopada. Središnji događaj odvijat će se u Vinkovcima. Iz turističke zajednice pozivaju sve zainteresirane upotpuniti ovaj jedinstveni događaj. Turističkog prelazimo u IT sektor. U Vukovaru je održana medijska konferencija na kojoj je predstavljen projekt IT Community, stvaranje i potpora zajedničke, suradničke i prekogranične IT poduzetničke zajednice. Ovo je, kako se moglo čuti, još jedan uspješan projekt na kojem surađuju Hrvatska i Srbija, a čiji je cilj uspostavljanje sustava obrazovanja i suradnje IT sektora u prekograničnoj regiji.
Cilj projekta je stvaranje kvalitetne IT zajednice, a ideja je rođena još prije 3 godine od strane obrazovnih institucija. Obrazovne institucije osigurat će različite edukacije iz IT sektora, dok razvojna agencija ima ulogu poduzetničko-potporne institucije. Mi je drago što ovdje govorimo o IT sektoru, dakle o rastućem sektoru. Vrlo je važno obrazovati mlade ljude koji imaju potencijala i koji se mogu razvijati i na taj način postati atraktivniji na tržištu rada. Drago mi je evo čuti da će se kroz projekt moći educirati ne samo nezaposleni, nego ovaj put i zaposleni ljudi. Ovaj projekt omogućit će razvoj e-sustava kao i razvoj e-okruženja, razmjenu znanja te internetsku promidžbu lokalnog IT sektora prema potencijalnim tržištima. A mi kao razvojna agencija ćemo omogućiti znači pravne savjete za otvaranje online firme. To je novi način poslovanja zapravo na ovom području, nama do sada još i nepoznat. Iz gradske uprave poručuju kako će razvojna agencija kroz ovaj projekt nadograditi nekoliko softvera u sklopu poduzetničkog inkubatora. Svi mladi koji završe edukacije, njih ukupno 400 s obje strane, moći će se koristiti softverima besplatno, organizirat će se konferencije na kojima će se povezivati različite IT firme radi što bolje suradnje. No to nije sve. Moći će besplatno sudjelovati edukacijama, a to su edukacije u smislu 3D modeliranja, video animacije, virtualne stvarnosti, Google AdWordsa, community managementa i web dizajna, web administracije i tako dalje. Znači, bit će stvarno dosta edukacija. Edukacijama će moći pristupiti svi zainteresirani s područja županije, pa čak i zaposleni pojedinci kojima se pruža prilika poslovnog napretka. Žilić ističe kako će biti raspisan javni poziv za sve zainteresirane, pa ukoliko ste jedan od njih, obavezno se prijavite. Inače, vrijednost ovog projekta je 3,8 milijuna kuna, sufinanciranje sredstvima Fonda Europske unije iz programa prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija 2014-2020. Te iz sredstava razvojne agencije. Sufinanciranje 85% i to je treći projekt iz poziva prekogranična suradnja Hrvatska-Srbija koji je razvojna agencija uspješno aplicirala. Nositelj ovog projekta koji traje 2 godine je Otvoreni univerzitet iz Subotice, a partneri su razvojna agencija grada Vukovara i učilište Studium iz Vukovara. Sa sljedećom temom odlazimo u Jakšić. Unutar tamošnje gospodarske zone koja je nastala prije 3 godine u planu je izgradnja reciklažnog dvorišta. Jedan dio radova u prvoj fazi je završen. Izgrađena je komunalna i cestovna infrastruktura, a trenutno se radi na javnoj nabavi za nastavak izgradnje infrastrukture unutar zone. Projekti odvojenog skupljanja otpada koji se može reciklirati te izdvajanje štetnog i opasnog otpada dio su cjelovitog sustava gospodarenja u većini hrvatskih gradova i općina, pa tako i u općini Jakšić. Unutar gospodarske zone planira se graditi reciklažno dvorište. Po postupku javne nabave izabran je izvođač radova, ovih 15 dana je sad period mirovanja dok imaju pravo prigovora i ja očekujem ako bude sve u redu da bi radovi na gradnji reciklažnog dvorišta općine Jakšić trebali početi negdje sredinom 10. mjeseca. Očekujemo završetak negdje oko 1.5. najkasnije. Općinski načelnik ističe kako će dobro doći reciklažno dvorište za odlaganje otpada voćarima i ratarima toga kraja. Fond nas financira sa 1.135.000 kuna ili 85% prihvatljivih troškova, ostatak ostaje nekih oko 600.000 kuna, će biti financirano iz proračuna općine Jakšić. Reciklažno dvorište se gradi zbog očuvanja okoliša za buduće mlade generacije i za ljepši izgled postojećeg za sve građane koji žive na tom prostoru. Prvo nam zakon nalaže, a drugo isto tako želimo da osvijestimo i građane da sačuvamo i prirodu i naš okoliš upravo za nadolazeće generacije, za sve mlade, a i za sve nas koji ovdje živimo. Uskoro će se osigurati prodaja zemljišta za 2 investitora, a treći je u fazi odobravanja. Unutar općine niz je aktivnosti koje trenutno provode. Izgradnja nogostupa u naseljima Radnovac-Rajsavac, investicija je oko 1,5 milijuna kuna i radovi su u tijeku. Predviđenim je završetak do kraja listopada, kao i izgradnja vodovoda i kanalizacije u naselju Tekić. Unutar gospodarske zone
trenutno, osim reciklažnog dvorišta, dva investitora su u planu graditi. Oni su u fazi sad dobivanja građevinske dozvole. Građevinske dozvole bi trebali dobiti u roku 15 dana i ja očekujem da bi prvi radovi njihovi počeli ove jeseni. U reciklažnim dvorištima ne obavlja se nikakva dodatna prerada otpada, već je jedina funkcija skupljanje, a nadziran i ograđeni prostor namijenjen je odvojenom prikupljanju i privremenom skladištenju manjih količina posebnih vrsta otpada. Općina Jakšić, osim naselja Jakšić, ima još 9 naselja, znači ukupno 10 naselja. Po zadnjem popisu 2011. imali smo 4056 stanovnika, a po podacima kojima raspolažemo sad je trenutno oko 3800 stanovnika. Ekonomska migracija zbog niskih plaća i stanja u državi je zahvatila i ovo požeško područje, općinu Jakšić. Nadaju se kako će se stanje popraviti otvaranjem novih radnih mjesta u gospodarskoj zoni. Vraćamo se u Vinkovce. Posljednjih godina u Hrvatskoj raste trend kraft pivovara. Jedna od njih smještena je u gradu na Bosutu, a njezin vlasnik Ivan Vorgić sinoć je u prostorijama ogranka Matice Hrvatske održao predavanje na temu kraft pivarstva. Približivši time kraft piva svojim sugrađanima, ali i ostalim posjetiteljima predavanja. Svaki kraft pivar reći će da je proizvodnja piva umjetnost i da ga ne pokreće novac. Na prvo mjesto su strast prema kvaliteti, inovativnost i drugačiji pristup kuhanju piva bogatih hmeljem bez raznih aditiva. Sve više kraft pivarstvo širi se i u Hrvatskoj. Ima nas sad već poprilično, ima nas preko 70 registriranih malih nezavisnih proizvođača piva. Tu dosta ima i takozvanih brew pubova, nešto ala Medvedgrad, u smislu da ljudi proizvode pivo i prodaju svom lokalu poslovnom. To je negdje možda za desetak, a oko 50 nas ima proizvođača piva, što je prilično puno. A jedna od kraft pivovara je u Vinkovcima, u vlasništvu Ivana Vorgića. U suradnji s Maticom Hrvatskom održao je predavanje za sugrađane i sve zainteresirane, prisjetivši se svojih početaka koji, iako je kako kaže imao savjetnike, nisu bili lagani. Od 1 do 7, 5,5. Ne znam šta bih vam rekao. Da, mislim, teško je bilo šta krenuti, treba se čovjek odlučiti. Prednosti su to što radim nešto što volim. Hobi sam pretvorio posao, iako to onako izgubiš hobi, ali to je onako zgodna stvar. Kako bih rekao, voliš nešto to što radiš. A mana je upravo to, da si izgubio si hobi. Uz Ivana Vorgića u predavanju je sudjelovao Luka Pavličić, tajnik Panonskog pivarskog sindikata Osijek. On je posvećen više hobističkoj strani, onoj od koje sve krenulo kada pričamo o vinkovačkoj kraft pivovari. Družio sam se sa tim dečkima koji su počeli otvarati prvi kraft pivovare u Hrvatskoj. Oni su počeli, su vidjeli da to nije nekakva ekstra ni mudrost, ni pamet, ni da nije ni preteško. Da se može i odluka je pala i počeo sam s tim. Uspoređujući situaciju prije nekoliko godina, kada je kraft pivarstvo u Hrvatskoj bilo na samim počecima i danas, sve je bitno drugačije. Razvijeno je u smislu da postoji tržište dobavljača, puno bolje nego kad sam ja krenuo s tim. Razvijeno je u smislu da potrošači su već vrlo jako dobro upućeni u piva, u stilove, u kako to treba biti, izgledat, koštat i sve ostalo. A cijena kraft piva jedna je od bitnijih stavki. Iako se često čini previsokom, diktiraju visoka cijena proizvodnje. Kraft pivari su na kraju svega kotačić koji ima najmanje profita, ali potrošači to prepoznaju. Kupci su najbitniji u toj cijeloj priči. Bitno su prepoznali to što mi pokušamo napraviti, da radimo nešto što je kvalitetno, što je dobro. Kada su budući planovi u pitanju, u vinkovačkoj kraft pivovari vjeruju u nastavak kvalitetnog rada, ali i širenje svog pogona kako bi potrošača mogli priuštiti još kvalitetni proizvod. A s pričom o ovom kvalitetnom i sve popularnijem proizvodu stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Podsjećamo na najvažnije vijesti dana. U Virovitičkoj trećoj poduzetničkoj zoni započela je gradnja centra za istraživanje i razvoj u mljekarstvu vrijednog više od 36 milijuna kuna, a financiranog u 100% iznosu kroz razvojni sporazum projekta Slavonija, Baranja i Srijem. Na sjednici vlade usvojen je nacionalni pčelarski program za razdoblje od 2020. do 2022. godine s ciljem poboljšanja općih uvjeta proizvodnje i stavljanja na tržište pčelarskih proizvoda. Na Teninom salašu u Vinkovcima danas je održana glavna najavna medijska konferencija povodom 54. Vinkovačkih jeseni, koje započinju sutra folklornim večerima.
U korak s važnim manifestacijama idu i Hrvatske željeznice. U suradnji s Vinkovačkom turističkom zajednicom u čekaonici Vinkovačkog kolodvora postavljeni su plakati s motivima Vinkovačkih jeseni uz priče o povijesti Vinkovaca. U Vukovaru je održana medijska konferencija na kojoj je predstavljen projekt IT Community, stvaranje i potpora zajedničke, suradničke i prekogranične IT poduzetničke zajednice. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite uz naš program. Doviđenja.